那什么意思？我把全部弄给你。Nego što počnemo i kao što smo već počeli s ovom našom svečanošću, ja bih se malo osvrnuo na naš dosadašnji rad, to jest u proteklu godinu dana od naše zadnje svečanosti, gdje smo svojim radom, trudom i zalaganjem postigli rezultate za koje bar mi smatramo, a mislim da to smatraju i drugi čimbenici u ovom podneblju gdje mi obavljamo svoju dužnost. Rezultatima, pošto smo mi javni